ovo je vrijeme antikrista jer cijeli svijet ruši kompletan božji poredak mi smo došli do posljednje točke zla protiv čovječanstva a to je dokidanje pojma čovjeka u svim narodima u svim religijama na svijetu ne radi se više o kršćanstvu nego o čovjeku i čovječanstvu čovjek je muško u smislu otac i žensko u smislu majke koje rađaju djecu i tako se rađaju i naraštaju čovječanstva. Ali ako dokineš tu osnovnu jezgru čovjeka, čovjek nije muško, čovjek nije žensko, čovjek je muško i žensko u biblijskom smislu. Generator rađanja, stvaranja i odgajanja čovječanstva. I tim putem je čovječanstvo išlo. Ako je sad dokidanje samog pojma čovjeka, što je to drugo nego najgenocidnija uh, ideja u povijesti čovječanstva? Jednostavno da čovjek nestane. Jel, dotle smo došli i, uh, ma, i zanimljivo je kad mi jedan biskup, uh, kad sam razgovarao s njime, onda mi je rekao, kaže, uh, daj molim te, moli, što se može učiniti za spas Europe. Na meni gospodin puno toga kaže, ali ne volim s tim izlaziti vani jer to je ipak moje. Ali ovo je vrlo zanimljivo. Iz čiste poslušnosti sam samo rekao gospodine što je potrebno za spas Europe i došla mi je ovakva riječ koju nisam smišljao. Potrebno je da se Europa odrekne svoje neopoganske kulture kroz koju se probio s kult i čitav njegov panteon. Potrebno je dakle da se odrekne humanizma, renesanse i racionalizma na kojima je Antikrist našao svoje uporište u dušama ovog pokvarenog naraštaja. Potrebno je da crkva koja je mlakošću sudjelovala u ovome zločinu prinese čim pokore i obraćanja da se vrati na kontinuitet svoga svetog srednjeg vijeka. Duhovni je diskontinuitet umrtvio crkvu, oslijepio je oči pred poganstvom i zaglušio uši pred mojom živom riječju. Od tada ne sluša proroke nego svijet, zato i ne može nadvladati svijet. Duhovi neopoganske kulture optužuju crkvu nazivom mračni srednji vijek, ti isti duhovi su ušli u srce novih reformatora crkve, te i oni isto govore, nemojte crkvu vraćati u srednji vijek. Bezumnici ne znaju da crkva ne pripada nikojem vremenu, već Božjoj vječnosti, zato se nju ne može posuvremenjivati, jer je zadaća crkve da vječnim Božjim vrednotama posvećuje svako vrijeme. Vremena se trebaju pokloniti glavaru crkve, Kristu, a ne krist njima. To je zadak Sotone i glas Antikrista. Govorite istinu, ali vas neće poslušati, jer su mnoga srca otvornula u apačinama i uzljubila moga neprijatelja. Ja ću dati duha pobjede mojim pokornicima i oni će nadvladati. Evropa će biti malo stado mojih svetaca koji u vjernosti strpljivo podnose ovo vrijeme razlučivanja žita od kukolja.